Istina mi je čast, vi ste inspiracija ljudima sve to točno, to znate i to neću ponavljati. Trudim se dodijeliti odlikovanje osobno svima onima kojima je dodijelio. Nam je iznenadili biste se da još uvijek ima odlikovanja koje su ljudi dobili prije 5-6-7 godina i nisu ih podijeli. Nadam se da vam ovo odlikovanje znači puno i da ih doživljavate jednako ozbiljno i možda ozbiljnije nego ja. Ovo nije small treat, nije sitnica i ovo je jedna gesta države koju u ovom slučaju predstavljam ja i povjerenstvo, ali na kraju ja kao predsjednik Republike i za svakog ovog odlikovanja i svakog potpisa na kraju stojim. Čestitam na upornosti, trudu, hrabrosti, ambiciji, jer bez ambicije, bez aspiracijskog duha nema pokretanja, nema naprijed, nema uspjeha. Nema sretne i bogate i nezavisne države. Kad to kažem, ne mogu se otvjeti dojmu zadnjih nekoliko dana, bili smo u Luizijani, Mississippiju, tamo je dosta Dalmatinaca otišlo prije sad već 170 godina. Otočani uglavnom Duba Pelješka, Hvar, nešto Brača, Igrane, Podgora i prije jedno, sad 160 godina su bili rekrutirani u miliciju države Luizijana, borili su se na krivoj strani, ali nisu imali izbora, borili su se za konfederaciju za prijatelje ropstva. Međutim, to su bili mladi ljudi iz Dalmacije, Dubrovnika, koji je tamo svijet nanio i kako tu uredna administracija morali su potpisati da su novače rekrutirani i od sto i nešto mladih ljudi samo su se dvojica potpisala križe. Znači, 861. ta velika grupa Dalmatinaca, Hrvata, je bila pismena, ljudi su znali napisati svoje ime i prezime. E sad pitam se koliko je Hrvata u to vrijeme moglo napraviti to isto. Moji predsjednici iz Dalmatinske zagore su čekali još jedno 60 godina, da im se ruka opusti. Sigurno nisu bili u tom trenutku to u stanju učiniti. Ovo govorim zato da zorno pokažem da su nam odlazili najbolji, najpismeniji, najškolovaniji, dakle, a to da je, tada je to bila razdjelnica. Da se to tako ne bi u buduće događalo i da bi se događalo što manje, jer ambiciju ne može zaustaviti. Ona ima krila, ima uzgon, naprosto ide. Za nju je cijeli svijet dovoljan ili premali i da bi najbolje ostali ovdje, da im bi poslužili. Posebno pozdravljam predsjednika Povjerenstva za civilno odlikovanje i priznanja i predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademika Velimira Neidhardta i članove Povjerenstva za civilno odlikovanje i priznanja. Ja sam iz Republike Hrvatske na uručenim odlikovanjima. Velika nam je čast nastupiti na olimpijskim igrama i braniti boje svoje domovine. To je san svakog sportaša i ovo odlikovanje je samo nagrada za naš trud, rad, odricanja. Ona za nas ne predstavlja samo neki doprinos za vrhunske rezultate, već i postrek i motivaciju za daljne rezultate i treninge. Kao što svi znamo, Lijepa naša je možda zemljopisno male geografski, ali naši sportaši na borbenom polju pobjeđuju i puno veće zemlje. I zato vam hvala još jednom.